Zahvaljujući ogulinskom modelu, jedinstvenom principu rješavanja birokratskih zapreka, Ogulinci uskoro mogu očekivati prve radove na izgradnji retencije rijeke Dobre, ali i drugih objekata za obranu od poplava. Na sastanku u Ogulinu projekt vrijedan više od 185 milijuna kuna predstavio je direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. Naglasio je kako će čak 85% tog novca stići iz fondova EU. Gradnja retencije, to jest izgradnja sustava obrane od poplave grada Ogulina, koji je jedan od najvažnijih projekata u posljednjih nekoliko desetljeća u gradu Ogulinu, u smislu obrane od poplave i zaštite građana, a isto tako i u smislu gospodarskog razvoja grada. Provedba ogulinskog modela uključuje sređivanje vlasništva i druge poslove koji prethode izdavanju građevinskih dozvola. Među njima su i zahtjevni postupci izvlaštenja. Vezano uz broj čestica koje su u obuhvatu zahvata, dakle riječ je o 790 čestica. Do sklapanja sporazuma sa Hrvatskim vodama bilo je riješeno 25 čestica godišnje. Znači, prema našim saznanjima u prethodnih 18 godina rješavalo se 25 čestica po godini. Što se nakon uspostave ogulinskog modela zapravo akceleriralo 7 puta, kao što je to izrekao naš župan. Riječ je u ovih godinu dana 176 čestica koje se računaju od ukupnog broja 339 čestica koje su obuhvaćene ogulinskim modelom, dakle sporazumom naših institucija županijskih i Hrvatskim vodama. Dakle, mi smo 22.5. imali preskonferenciju za 6 mjeseci, nakon gdje je bilo riješeno 73 predmeta. Dakle, od tada, u prethodnih 6 mjeseci, riješeno je još 103 predmeta. Dakle, jasno vam je da je riječ stvarno o jednom velikom ubrzanju i ono što smo i tada izrekli, dakle, da će sada doći do jednog velikog ubrzanja rješavanja čestica zbog toga što su postupci izvlaštenja. Dakle, oni su dugotrajni, oni traju nekoliko mjeseci i trebalo se dogoditi, što se upravo sada ovo i događa, dakle, da se velik broj čestica rješava odjednom. S aspekta Ureda državne uprave kao predstojnica mogu reći da sam zadovoljna tempom kojim smo radili. Imamo i niz drugih poslova, važnih projekata i sustav obrane od poplava u Karlovcu i niz drugih postupaka koje radimo kao ured. Međutim, mogu istaknuti zadovoljstvo ispred ureda, a isto tako moram reći da je na neki način dokaz da smo dobro radili do sada to što nismo imali niti jednu žalbu izjavljenu, dakle ništa nam nije u žalbenom postupku, a nema, koliko znam, niti jedan pokrenuti upravni spor. Župan Jelić pohvalio je sve koji rade na ovom projektu, posebno one koji nisu zaposlenici županije. Gospođa Sandra Kličarić-Novaković, gospodin Milan Matešić, gospođa Andreja Jurković, gospođa Eva Sobotnik-Pavan, gospodin Zlatko Manojlović i gospođa Marija Kovačić. To je tih 6 ljudi koji uz matične poslove odrađuju ovaj hvale vrijedan projekt i ja se mogu ovdje obvezati u ime Karlovačke županije, hajmo reći za jednu stvar definitivno, a druga će biti moja sugestija, jer rijetko se događa baš da možete sve mjeriti, a danas ćete točno mjerljivo znati ono što smo se obvezali i kako ide. Prvo što jest u mojoj domeni, da ovi ljudi koji su spomenuti, ako ništa drugo, mogu računati barem na duplu božićnicu kao izraz zahvale, a imam pravo to izreći svih Ogulinki, Ogulinaca i čitavih žitelja Karlovačke županije. Već do kraja godine raspisat će se prva 3 tendera za radove vrijedne 70 milijuna kuna.